Naši u Bundesligi! Vanredno kolo Bundesligi. Nijemci kažu engleska sedmica. ona je puna iznenađenja. Novih lica, uspjeha, poraza, ali isto tako i otkaza. Dortmund se oprostio od trenera Favrea na klupu došao Edin Terzić, Stuttgart slavi svog heroja Sašu Kalajdžića. Kod današnje emisije naši u Bundesligi je Ognjen Gnjatić, nogometaš drugog ligaša Erske Birge Aue. Ja sam Mehmet Smajić, a sa mnom su danas Ivan Đerković koji nekako već s moje desne strane sjedi uvijek. Ivane, dobrodošao u našoj pa, Bundesligi. Nekako smo se navikli, da. Vanredno kolo, vanredna šansa. To ne znači da je vanedna situacija i ako je Zorana Rvutina ovdje, Zorana je dobrodošao u emisiju. Dobro, do, dobar dan, dobro bolje vas našao, evo, tu smo pa da pričamo. Nakon serije poraza i otkaza treneru Favre u Borusija je u gostima savladala Bremer u kojem inače igraju Milot Rašica, ali i Miloš Veljković. Dortmund je predvodio novi trener Edin Terzić koji nakon utakmice izjavio, pored ostalog, citirat ću ga... Ponosan sam što smo dali sve od sebe i to od početka do kraja. Bilo je važno da nismo samo na kraju pobjedili u ovoj utakmici, već na kraju odbranili pobjedu. To je bilo jedinstvo na terenu. Gledajući na igru, to nije bilo onako kako smo zamislili, ali je važno da smo pokazali reakciju. Zorane, da li ste ikad čuo za Edina Terzića? Pa evo, do sad nisam, moram priznati. Ovaj, on je mlad trener, 38 godina, i do sad je zapravo bio pomoćnik favreu tako da nije, nije, nije se do sad jako isticao. Ivane? Pa dobro, on je bio igrač pre toga, on je i ponikao u, u borusi, je tako? Iz Dortmunda. I bio je pomoćnik također i još nekoga. da, da. da pomoćnik trenera trener. je bio... Slavenu Biliću, čini mi da, se. Da da, tako? da, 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 Biliću, da, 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 prvo u Turskoj, poslije u Engleskoj. U Bešiktašu, jeste, mm -hmm. tako, je, tako je. I ono što je zanimljivo, on je bio uh, i među skautima, znači on je birao te mlade kadrove za Dortmund. Pa dobro, sad, sad može da nas, moguće da će on dovesti do, ne, do nekakvih promjena u, u, i u sastavu. Pa moguće, svega Zorane, jesi li, evo vidim da, si, <laughs> da nisi znao ništa o njemu, ali si uh, očito već nekako pronašao negdje nešto o, pa dobro, Njemački mediji kažu da je on iz Hrvatske. On zapravo nije iz Hrvatske, njegova majka je iz Hrvatske, njegov otac je iz Bosne, njih dvoje su kao gastarbajteri došli u Njemačku i on je rođen u Njemačkoj, u blizini, u Mendenu, u blizini Dortmunda i on je zapravo od uvijek, on je dijete Borusije u tom smislu. E sad, od njega zapravo svi očekuju eh, promjenu zbog toga jer oni kažu... Eh, Terzić ima prilično veliki recimo kod njega je jak taj Klopov efekt. U Borusi Jurgen Klop i dalje legenda. S njim su ostvarili velike rezultate i za razliku od Favra koji je ovako jedan dosta smiren, gotovo povučen, introvertiran trener, Terzić važi za nekoga koje je vrlo dinamičan, vrlo aktivan i koji može dobro motivirati igrače jer zapravo svi kažu da Brusija ima odlične igrače, vrlo velike talente i da se zapravo sad radi o tome da se te mlade dečke nekako pokrene da igraju nogomet kako treba. U jednoj od emisija Bahri Cani je um na neki način naslutio Favreovu uh, ostavku, odnosno smjerno. On je rekao, on je dobar trener, međutim uvijek je nekako u vrhu, ali nikako da osvoji ono uh, uh, najznačajnije. Uh, Ivane, ajde iskreno ovako da budem. Jesi li ti očekivao njegovu smjeru? Pa nisam očekivao, ali znaš kako, uh, Bahrica nije trener ekipe Deutsche Velea u futbalu, tako da on zna vrlo dobro da proceni ko je kakav trener i ko je kakav igrač u ostalom. Pa, naravno... A ja nisam. Pa rekli smo mi na početku uh, ove emisije, odnosno prvog izdanja, da ovdje ne sjede vrhunski stručnjaci, nego ljudi samo koji ponekad vole da pogledaju utakmicu, da saznaju nešto o našima u Bundesligi, a jedan od njih je i Saša Kalajđić. On je u Stuttgartu nakon susreta protiv Union Berlin, zaista pravi heroj. Slave ga ovdje kao heroja, 2-2 ušao u 80. minuti. Um, u 85. postigao pogodak, u 90. isto tako. Doduše, bilo je ono nešto malo, je li ruka, nije ruka, međutim, izjednačili su, osvojili su bod. Um, da li je to bilo očekivano od Stuttgarta? Šta vi mislite? Pa dobro, oni su uspjeli da izjednače, bukvalno, je li tako, Saša je ušao u, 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 u 80. U 80. minutu, u 85. izjednačio, bio je i sporan taj gol, tako? Da, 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 bio je Da, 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 kao da li je ruka ili nije ruka. Pa, boga mi nije se očekivalo, ne znam. ja nisam. U prošloj emisiji sam rekao da ćemo danas imati i gosta. Na našim društvenim mrežama ste imali priliku i vidjeti njegovu izjavu pred susretu u proteklom kolu. To je Ognjen Gnjatić, bugojanac, porijeklom iz Bugojna, bivši reprezentativac Bosne i Hercegovine u 21. Karijeru počeo u Bosni i Hercegovini, igrao u Srbiji, Grčkoj, sada je u drugoj ligi. Ognjene, dobro nam došao u emisiju. Evo na početku jedno pitanje. Igrao si u Bosni i Hercegovini, igrao si u Srbiji, evo i Grčkoj. Po čemu je to Bundesliga zanimljiva za igrače sa prostora bivše Jugoslavije, Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, za razliku od Liga u zemljama regiona? Pa, pre svega mislim da je Bundesliga jedna od najboljih trenutno to je pokazao Baja nove sezone i prethodnih sezona. Mislim da se igrači ovaj, dosta, e, dosta odlučuju za to da dođu u Bundesligu, jer liga je dosta kvalitetna. I, ovaj, a što se tiče balkanskih igrača, mislim da su pre svega ovaj, e, mentalitet. Mentalitet je dosta sličan i mislim da, da se brzo uklope u taj, u taj sistem. Kao što znate, Njemačka je jedna jako dobro organizowana zemlja i mislim da je ovaj pravi izazov doći u Njemačku da se igra futbol. Ognjene, imam i ja jedno pitanje. U prvoj i drugoj Bundesligi igra zaista dosta igrača iz ovih naših zemalja, da tako kažem. Da li se čuje, da li ste u kontaktu, da li, da li se viđate nekad vi igrači iz, iz, tih, iz tih zemalja? E, igrao sam s par igrača, ali davno kad sam igrao još u Srbiji, a, ali generalno sad nemam neki kontakt sa njima. Ovaj, u slobodno vrijeme, tu sam sa svojom djevojkom i mislim da sad u vrijeme korone nemamo puno toga da, da baš možemo negdje da idemo, da, da posjetimo neka mjesta, ali svakako idemo u šetnju, gledamo filmove, čitamo knjige, učimo malo njemački i to je to u principu. Ognjine, ova sezona je vrlo neobična, igra se pod uvjetima korone, nema gledatelja na stadionima. Kako je to za profesionalne nogometaše igrati pred praznim stadionom? Kakav je to osjećaj? A, sigurno da je teško ovo vrijeme korone i mislim da je, da je prvenstveno nama igračima, mogu misliti kako je navijačima koji ne mogu da dođu na stadion, Desi se situacija da, smo, da nam na terenu treba njihova podrška i mi stvarno osjetimo da je, utakmica izgleda kao, kao neka prijateljska ili trening utakmica. U tim nekim teškim trenucima stvarno nam je potreban 12. igrač i svakako da se osjeti. Ja iskreno jedva čekam da igram pred punim tribinama i zato sam došao ovdje u, u Njemačku da, da, da igram futbal pred punim tribinama. Bio ovo Ognjen Gnjatić, nogometaš FC Erzge Birge, a ovo je porijeklom iz Bugojna. Hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Kao što sam rekao, ove sedmice se igra i vanredno kolo igraju se dva kola. Da, samo još jedan put podsjetim. Odigrane su utakmice Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach 3-3, Hertha iz Berlina proti Mainz 0-0, Werder Bremen, Borussia Dortmund 1-2, Stuttgart Union Berlin 2-2, a večeras u 18 sati 30 minuta se sastaju Schalke i Freiburg. A u 20 sati i 30 minuta Bayern München, Wolfsburg, Hoffenheim, Leipzig, Köln, Bayer, Leverkusen, Arminia, Bielefeld, Augsburg. Po meni, jedan veoma zanimljiv susret se igra u Kelnu. Dolazi veliki rival Leverkusen, prvi na tabeli. Kelni je 15. Ivane. Pa dobro, Kelni je domaćin. Ja sam se i prošli put izjasnio da ako baš moram da biram za koga ću u Bundesligi, onda ću za Kelnu u svakom slučaju. Ali to će biti veliki izazov. Nema tu šta. I to je, kao što si rekao, tradicionalno rivalstvo. Sava Čestić već se najavljuje da će e, istrčati odmah na samom početku e, utakmice, već se nekako etablirao u prvom timu. Jeste, jeste. Da, jeste. Zorane, kakva su tvoje očekivanja od ovog susreta? Pa ja sam i prošli put u ovoj emisiji e, rekao da zapravo Kel, ne znam više koja je to bila utakmica, nema šanse, pa sam se prevario, oni su pobjedili. <laughs> Ja međutim i dalje mislim da zapravo Kel nema šanse protiv Leverkusena, oni su baš sada u, u naletu i igraju vrlo dobro, vrlo organizirano, vrlo agresivno i u jednom dobrom smislu, tako da ja mislim da je to ovaj puta čista dvojka. Pobjeda Leverkusena pobjeda Leverkusena. Ja, ja da se odmah izjasnim, ja sam onda za jedinicu za pobjedu Kelna. Ja sam isto tako, znači <laughs> opet Dobro, onak... pa ti i navijaš za Keln. to sad je tebi tako reći obavezno. Ovo nije zloupotreba položaja, mislim ne, da ne, ne, bude ne sada, ali... Ne, ne, ali ne, musim... ne smijemo zaboraviti ono što je zanimljiv recimo podatak da će um, da se Florian Wirtz vraća u Keln. On je iz Kelna, to je bilo dosta sporno ovdje u Njemačkoj, iz Kelna kao mladi, perspektivni 17-godišnjak, odšao u Leverkuzen Vrijednost mu je bila 10 milijuna eura za nepunu godinu dana koliko je u Leverkusenu. Cijena mu je porasla čak na 24 milijuna eura. Svaka čast i milionima i Kelnu i Leverkusenu. Zanimljivi susreti su također i Arminija Bielefeld, međutim tu je i Bayern München i Wolfsburg. Marin Pongračić iz Wolfsburga neće igrati jer je povrijeđen. Bavarci su na drugom mjestu? Pa jesu, oni su zapravo objektivno gledano, su oni naravno najbolji stvarno u ligi, međutim u zadnje vrijeme nešto malo um, posustaju, tako da ja mislim da Wolfsburg ima ozbiljne šanse da ugrabi bod tu. A to kad kažeš posustaju, to je moguće i zbog ovog ritma utakmica, previše je, baš smo jutro smeše i ja pričali, baš ima previše utakmica i ovaj nije to baš lako za igrače. Sinon... Pa dobro, da, mislim, ali to je sad s tim previše utakmica, mislim to su sve mladi ljudi ne, Mogu oni. To im je, pa to im je posao, mislim, a e, ova se, ovo se kolo i zove englesko kolo, zato jer je u Engleskoj je to normalno, to je običajno, tamo da se igra e, u tjednu dva puta. Prima tome, ali ne smijemo zaboraviti, tu je Liga šampiona još dodatno, ili europska liga? Pa dobro, nije ima njih dosta, pa se mogu mijenjati. Mislim, ja sad ne znam, moja, moja, moja količina su sa... Ovim, da, da, ovim, sa količinom koje dobili, Da, koji su dobili, ne znam. Za godinu dana cijena naraste sa 20 na 24 miliona, ne znam. Ja tu sad ne, nekako ne, ne krene mi suza na oko kad čujem koliko moraju trčati. Obično po utakmici pretrče pretiči... 11 12 km. Pa tako, 9 do 12, da. Evo ko ja kad se pripremam za maraton. <laughs> Svaki prestupne jele. rekao sam da se e, igra i 13. kolo, dakle ova engleska sedmica, a u narednom 13. kolu od petka, dakle u petak, subotu e, i nedjelju se pored ostalog sastaju. Union Berlin Borussia Dortmund Leipzig Köln Borussia Mönchengladbach Hoffenheim Schalke Armina Bielefeld Mainz Werder Bremen Augsburg Eintracht Frankfurt Leverkusen Bayern München Freiburg Hertha Wolfsburg Stuttgart u nedjelju u 18 sati u petak znači ovo 13. kolo otvaraju Union Berlin i Borussia Dortmund igra se 18. ovog mjeseca. Zorane Edin Terzić, evo vidjeli smo u 12. kolu na klupi kao trener Borussije, pobjeda. Šta ti misliš, hoće li... To je bilo zbrda z dola, to je on je bio zapravo na klupi dva dana, nije to sad nešto se moglo puno, ali ja mislim da će on sad stvarno donijeti nove impulse i, i zapravo očekujem da će se Borussia vratiti ozbiljno u borbu za prvo mjesto. Union Berlin je apsolutno simpatična momčad, međutim, objektivno mislim da oni nemaju šanse tu. I, ovo ne. ovo je, ja, mislim, ja mislim da je ovo Terzićeva <kuh> bukvalno životna šansa odavde ka zvezdama ili, ili a evo u drugom se, pravcu, ali da. to se odlično pokazalo u Bayernu iz Minhena. Znači, dovodili su uh, zvijezde sve trenerski, a čovjeka su imali na klupi tako koji je bio cijelo vrijeme je, tu. Tako je, tako je. Ono što je, što je, zanimljivo, njemački mediji ovdje su prenijeli uh, izjavu bivšeg reprezentativca njemačke Štefana Effenberga koji je kritikovao Dortmund zato što je sportski direktor najavio da neće u zimskom prelaznom periodu uh, kupovati nove napadače jer imaju sufa kuku o kojem smo već govorili, je li on? <laughs> um, on kaže da nam ne treba neko ko će stajati doslovno prevedeno, prevedeno njemu ispred nosa. Effenberg se recimo zalaže za Mandžukića. Da li je to um, zaista možda šansa da se Mandžukić ponovo vrati u Bundesligu? Pa ja nešto ne vjerujem. Mandžukić je ipak to je Već... na žalasku karijeri. Ja ne vjerujem da će to da se dogodi. Pa ja isto ne vjerujem, ali mislim da to ne bi bilo loše zapravo, jer, jer Mandžukić, zalazak ili ne, on je netko ko stalno jako um, puno angažmana igra. On se stalno trga, baca, um, gori do kraja. A to su zapravo, um, recimo sa um, Dortmundom, nije uopće problem. Oni imaju odlične igrače, ali njima treba neko ko će ih pokrenuti, ko će ih ko će reći, ajde idemo. A Mandžukić jeste takav. A jedan od takvih je bio i Oto Barić. On je, nažalost, preminuo 88. godini, u Zagrebu ostavio veliki trag u svojoj nogometnoj karijeri, u svojoj trenerskoj karijeri. Pa Oto Barić je, mislim, jedna vrlo specifična osoba. Bio, on je bio vrlo uspješan, ali zapravo nije nikada bio jako, nije se jako eksponirao. On je zapravo bio jedan ovako gotovo na neki način povučen, nije bio nijakva zvijezda, mada je imao odlične uspjehe i u Austriji, bio trener tri reprezentacije, između ostalog i Hrvatske, dakle Hrvatske, Austrijske i Albanske. I ovaj, on je stvarno bio jedan, jedan trener stare garde. Ja mislim da takvih više nema. On je sa igračima vrlo često se družio, bili su skupa po restoranima, pjevalo se, ali je bio i vrlo discipliniran, ali on nije bio od trenera koji su analizirali sad do beskonačnost neke utakmice, taktičke varijante i tako dalje. Na svoj način je isto bio jedan veliki motivator. Na mladima svijet ostaje, svaku utakmicu pono ne možemo u ovoj emisiji zaista da prokomentarišemo, da pomenemo. Pomenuli smo onako kada se ko sastaje. Za kraj poruka, još jedanput, put, Ivane, evo, saznali smo da si navijač Kelna. To smo znali još od, od prošlog. A to se već... Po... Od prošle emisije, da, ali nismo saznali ko, van Bundesliga, šta i nećemo ovdje saznati. Nećemo, o tome da. drugom mislim, u, u mom gradu ima dva tima, tako da ovaj, nek pogađi... Da. Zarane tvoj apsolutni favorit očekivanja od ove engleske lige pa, osim što nemaš milosti prema Ne, ja da, da ja sam ovaj dakle kad kad bih za nekog ozbiljno navijao, onda bi to bila Borussia iz Dortmunda i ja mislim da su oni zapravo najzanimljivija momčad trenutno u Bundesligi sa puno mladih igrača sa ogromnim potencijalom, tako da ja zapravo od njih očekujem najveću, najveći uspjeh i naj, najbolji nogomet. A mi od vas, poštovane gledateljke i gledatelji, očekujemo da budete i dalje uz Deutsche Vele. Danas pratite na našim internet stranicama kao i na društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru, YouTube kanalu DV Fokus ali isto tako i na Instagramu naredne sedmice nećemo biti s vama, ali zato već novo druženje zakazujemo za 30. decembra. Ja sam Mehmed Smajić, sa mnom bili Ivan Đerković. Ivane, hvala ti lijepo. Uvijek rado. Dorane, također sve najbolje. Bilo mi je uživanje. Vama također svako dobro i sportski pozdrav iz Bona.